Putem opcije Osnove za plaćanje možete pregledati i preuzeti sliku osnove za plaćanje po kojoj ste vi ili ovršenik ili ovrhovoditelj. Prijavljeni korisnik pretragu može zadati kao ovršenik ili kao ovrhovoditelj. Odabirom opcije Ovršenik u rezultatima pretrage prikazuju se osnove za plaćanje u kojima je prijavljeni korisnik ovršenik, odnosno dužnik. Odabirom opcije Ovrhovoditelj u rezultatima pretrage prikazuju se osnove za plaćanje u kojima je prijavljeni korisnik ovrhovoditelj, odnosno vjerovnik. Polje OIB sadrži osobni identifikacijski broj prijavljenog korisnika i nije ga moguće promijeniti. Polja identifikator ovršenika, odnosno ovrhovoditelja, ovisno o načinu pregleda, i broj osnove za plaćanje nisu obvezna, a korisnik ih može popuniti kako bi suzio rezultate pretrage. Klikom na plavi gumb pretraga otvara se pregled svih osnova za plaćanje zaprimljenih u FINA-i kronološkim redoslijedom. Rezultati pretrage prikazuju se u donjem dijelu ekrana u obliku tablice. Korisnik može odabrati koliko rezultata pretrage želi da mu se prikazuje na jednoj stranici. Za prelazak s jedne stranice na drugu koriste se naredbe nazad ili naprijed. Korisnik ima mogućnost u polju Pretraži upisati bilo koji podatak iz rezultata pretrage, kao na primjer javni bilježnik, a kako bi dodatno suzio pretragu. Unutar svake kolone omogućeno je sortiranje podataka. Na primjer, podaci u koloni naziv izdavatelja mogu se sortirati prema abecednom redu. Klikom na pojedini redak otvara se prozorčić putem kojeg možete preuzeti dokument osnove za plaćanje temeljem kojeg se za vas provodi ovrha na novčanim sredstvima.